klinika za psihijatriju u KCA Tuzla će od 25. do 26. oktobra biti domaćin 17. psihijatrijskih dana Bosne i Hercegovine sa međunarodnim učešćem na kojima će predavanja, edukacije održati profesori psihijatri i neurolozi iz kliničkih centara iz Tuzle, Zagreba, Mostara, Banja Luke, Sarajeva, Zenice, Beča i Beograda. Glavna tema će biti liječenje u psihijatriji, aktuelnosti i dileme. Mentalni poremećaji su sve češći, a jedna od četiri osobe će iskusiti neki mentalni problem, kaže statistika. Psihijatrijska nauka datira od prije 200 godina, a od unazad 50-60 godina se fokusirala na iznalaženje načina kako da podigne blagostanje onih ljudi koji imaju psihičke probleme, a ne samo da izliječi bolest i ukloni simptome. Zbog toga se izuzetno mnogo napredovalo u pronalaženju novih metoda i terapija u liječenju psihičkih oboljenja. Predstojeći psihijatrijski susret idealna su prilika za razmjenu informacija i pronalaženja načina prevencije. Mi imamo sada skup na kojem će nam biti 60 tema koje ćemo na različite načine predstaviti našim slušaocima. 189 je registrovani, znači, posjetilaca. Od toga imamo 28 pozvanih predavanja, što znači će njih 18 biti, odnosno 26, 18 ih je iz oblasti psihijatrije za odrasle, a 8 će ih biti iz odnosno dječje adolescentne psihijatrije. Mada je riječ o oblasti koja još uvijek nije u potpunosti istražena, u psihijatrijskoj medicini se mnogo napredovalo posljednjih godina. Novi lijekovi selektivno djeluju i ciljano uklanjaju neželjene simptome. Psihoterapijske metode puno su više fokusirane na pozitivne faktore koji preveniraju nastanak duševnih bolesti, poručili su iz klinike za psihijatriju. Osim bioloških i drugih faktora koji utječu na liječenje psihičkih oboljenja i ishod i oporavak, veliku ulogu igra i socijalni faktor. Još uvijek je aktuelna problematika dostupnosti lijekova. Trenutno je zapravo, imamo na tržištu sve lijekove koji postoje u svim evropskim zemljama. Međutim, svi ti lijekovi nisu dostupni pacijentima iz razloga što ono što je činjenica jeste da imamo esencijalnu listu lijekova u kojoj nisu zastupljeni lijekovi koji trebaju, naši svi lijekovi koji trebaju pacijentima sa psihičkim poremećajima, i oni koji su zastupljeni određeni su time da ih mogu dobiti ljudi samo, striktno su vezani za dijagnoze. U psihijatriji se ne liječi dijagnoza, liječi se osoba. Izvještaj iz odjeljenja za dječju psihijatriju pokazuje porast pacijenata u dobi do 19 godina starosti. Tako, na primjer, prije 14 godina pomoć na klinici za psihijatriju zatražilo je 205 pacijenata, dok je tokom 2017. godine 1015 djece zatražilo pomoć neuropsihijatra. Zbog toga je Tuzlanska klinika krenula u projekat formiranja odjeljenja za dječju i adolescentsku psihijatriju. Često puta smo u situaciji da smo prisiljeni maloljetne osobe da hospitaliziramo na klinici za psihijatriju, a mi imamo samo odraslo odjeljenje i to nam bude problem. Mi godišnje smo imali, ja mislim, prošle godine 15 adolescenata koji su hospitalizirani, maloljetni, morali smo ih smjestiti na odrasla odjeljenja, što je uvijek jedan dio rizika i mi prihvatamo u toj situaciji, a i za djecu je vrlo stresno, kao i za porodice. Klinika za psihijatriju od menadžmenta Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla samo za potrebe mladih osoba i djece na korištenje je dobila zgradu površine oko 400 metara kvadratnih sa dvije etaže i velikim dvorištem koje se nalazi u neposrednoj blizini glavne zgrade klinike, ali ovaj objekat bez dodatne rekonstrukcije i ulaganja neupotrebljiv. Mada je investiranje u zdravlje mladeži imperativ za cjelokupnu zajednicu, Vlada Tuzlanskog kantona i resorno kantonalno ministarstvo još uvijek nema dovoljno sluha u pronalaženju rješenja za projekat ulaganja i opremanja odjeljenja za dječju i adolescentsku psihijatriju. O problematici i povećanom broju oboljele djece od nekog psihičkog poremećaja na ovogodišnjem simpoziju govorit će i doktorica Kanita Dervić sa Medicinskog fakulteta u Beču.